Gospodine Plenkoviću, dobro večer, dobrodošli u Dnevnik HTV-a. Dobro večer, hvala na pozivu. Agencija Standard & Poor's je nakon dugo vremena vratila hrvatski kreditni rejting na investicijsku razinu. Vaš komentar na to i očekujete li da će to uskoro napraviti i druge dvije agencije? Pa evo, nakon 6,5 godina, zahvaljujući rezultatima i naporima naše vlade, Hrvatska je ponovno na investicijskom kreditnom rejtingu. To je sjajna vijest za Hrvatsku, za vođenje naše ekonomske politike, za provedbu fiskalne konsolidacije, strukturnih reformi, zdravi rast. Dakle, ponavljam još jednom, za razliku od rasta od prije nekoliko godina, koji je prosječno bio 4-5%, a tada smo se zaduživali za otprilike 10%, danas rastemo oko 3%, a ujedno smanjujemo dug za 3%. Dakle, tamo ste imali 5 plus i minus 10, ovdje imate plus 3 i plus 3. To je taj zdravi rast koji se događa bez zaduženja, a uz porezno rasterećenje, jedna od dvije velike strukturne reforme koje je S&P posebno pohvalio, dakle, porezna reforma i mirovinska reforma koje su dobile odličnu ocjenu također. Ono što je meni posebno važno, jer je to bilo jedno od ključnih pitanja u dosadašnjem tijeku našega mandata, bilo je rješavanje problema sa Agrokorom. Dakle, smjer, čvrstina koju smo imali u naglasku političke stabilnosti, stabilnosti institucija, dala nam je vrijeme unatoč svim napadima. Dakle, nepovjerenja, interpelacije, inicijative, prosvjedi, prazna kritika opozicije. Ne, moram, ali vidjeli ste u izvješću, to je jako važno. Zašto to naglašavam? Javnost mora znati. Bez političke stabilnosti nema dizanja kreditnog rejtinga, nema snižavanja kamatnih stopa, ni za građane, ni za poduzetnike. Očekujete da bi to moglo donijeti i daljnji rast plaća, daljnji pad kamatnih stopa? Pa naravno. Sve su to oni ključni indikatori koji će nam omogućiti da zdravo rastemo, da poduzimamo daljnje strukturne reforme. Ja sam rekao na početku, dakle, naš trokut, fiskalna konsolidacija koja je sada prepoznata toliko da smo ispunili program vlade, dakle, vraćanje na investicijski rejting, bila je jedna od ključnih ambicija u našem programu vlade, to je sada ostvareno. Ja se nadam da će za S&P-em ići, ja se nadam, i Fitch, Moody's je uvijek malo konzervativniji, ali to je izrazito bitno. Što se tiče rasta plaća, da pač, mislim da se otvara prostor, a naravno i prostor za daljnji gospodarski rast. I kao jedan od najvećih rizika je stavljena ta situacija u Uljaniku. Znamo da su tu opterećenja izuzetno velika. Kad ćemo imati konačnu odluku, ide li to brodogradilište u restrukturiranje ili stečaj? Pa dakle, oni su, ako ste pažljivo čitali izvješće S&P-a, oni su i tu rekli da su smanjeni rizici eventualnih problema sa restrukturiranjem brodogradilišta, to je Uljanika. Oko dobre volje prema Rijeci, prema Puli. Mi smo kao vlada početkom prošle godine na zamolbu Uljanika dali jamstvo sanacijsko, ne za brodove, nego sanacijsko jamstvo kao pripremu za restrukturiranje od 716 milijuna kuna. Tih skoro 100 milijuna eura se potrošilo, restrukturiranje, odnosno plan koji su dali, niti su ga naša ministarstva odobrila, niti ga je komisija ocijenila dobrim. Izašli smo u susret, našli sredstva da pokrijemo još dvije plaće, pa zatim Agencija za potraživanje radničkih tražbina još tri plaće. Činimo sve da uzmemo u obzir i socijalne efekte, i financijske, i ekonomske, i regionalne, i političke. To nije nimalo jednostavna odluka, plus da sve to skupa što radimo bude u skladu sa europskim smjernicama. Zato sam obavio nekoliko razgovora i sa kolegama na margini ovog Europskog vijeća, Europskoj komisiji. Čekamo još određene njihove signale i u sljedećim danima ćemo pristupiti onome što trebamo odabrati u ovom trenutku kao opcija i naći put koji će biti takav da vodi računa i o široj slici hrvatskog gospodarstva, da vodimo računa i o brodogradnji i zaposlenicima. A čemu ste vi bliži? Pa gledajte, ja sam blizak odgovornoj odluci. Odgovornoj odluci koja uzima u obzir sve te parametre, da je to jednostavna odluka. Onda, vjerujte mi, kad sam malo čitao detalje svih vlada, izazove s kojima su se bili suočavali, svi su na kraju otprilike prebacili problem za neke druge generacije vlada, pod navodnicima. Ono što ja mislim da postoje mehanizmi da smanjimo rizike za sve aspekte i da pokušamo držati ono što se držati može. Odluka sljedeći tjedan? Vidjet ćemo. Evropski izbori su pred vratima, još niste objavili HDZ-ovu listu. Kad to namjeravate napraviti? Mi ćemo to napraviti u roku, a rokovi će početi teći od 26. ožujka. Dakle, predsjednica Republike raspisat će evropske izbore tada, sukladno našem zakonu.
I nakon toga mislim da svi imaju dva tjedna da prijave svoje liste. HDZ će to naravno napraviti, sastaviti još jednu pobjedničku listu kao i 2013. i 2014. I drago mi je da je jučer Hrvatski sabor prihvatio ovaj zakon o financiranju političkih aktivnosti. Dakle, vidjeli ste jedan nepotrebni, čak neukusni filibastering jedne od oporbenih stranaka koja je sve samo neeuropski orijentirana i koja pokazuje duboko nerazumijevanje naše želje da se promijeni zakon i da se otkloni jedna nevjerojatna anomalija. Preduga kampanja, 45 dana, najmanja sredstva na razini Europske unije uopće. Komparativno nema zemlje koja ima manje sredstava tako dugu kampanju. Imate zemlje gdje nemaju limita, gdje imaju puno kraće kampanje, gdje imaju puno više sredstava. Austrija po listi ima 6 puta više sredstava. Bugarska ima više od nas. Zašto se ovoliko čekalo sa tom odlukom? Pa ovo je zakon koji je išao u 2 čitanja. Ja ne vidim tu nikakav problem. Ništa se u pravilima izbornima nije promijenilo, ali meni je bitno da javnost čuje i da se ta kampanja vidi. A ne da ovisimo o tome da li će nam Ured Europskog parlamenta ovdje raditi poluinformativnu malu kampanju na društvenim mrežama, ljudi 26.5. su izbori. Pa to nije dovoljno. Ovo je odgovoran potez europski orijentirane vlade za razliku od svih ovih koji su protiv toga kojima je sadržaj Europe, europski smjer Hrvatske, zadnja stvar za koju se zalažu. To je bit. To ljudi moraju razumjeti. Ali evo i civilne neke udruge upozoravaju na taj tajming donošenja zakona i iz SDP-a vam kažu da je to sredstvo legalizacije HDZ-ovih crnih fondova. To je jedna takva sramota, ta izjava SDP-a. Dakle, toliko patetičnih, jadnih, nekompetentnih izjava. Izjava koje pokazuju temeljno neznanje o Europi, a kamo li onome što Hrvatska demokratska zajednica radi. Pa ja sam postao predsjednik HDZ-a sa minus 19 milijuna kuna na računu. Danas je HDZ plus 16 milijuna kuna. Sve je transparentno do zadnje lipe. Samo kratko da prođemo vezano za Brexit. Hoće li Hrvatska imati 11 zastupnika ili 12 i o čem će to ovisiti? Dali smo još 2 mjeseca za političke procese u Ujedinjenoj Kraljevini da pokuša idućeg tjedna dobiti potporu u parlamentu da se taj sporazum ratificira. Politički gledano šanse su male. Nakon toga ćemo vidjeti kakve su namjere i dali smo lopticu na njihov teren da nam indiciraju što želimo. Ovisno o tome da li će doći do eventualno nekakvih tektonskih promjena na političkoj sceni u Londonu, pa da neko zatraži dulje produljenje, onda mi idemo na izbore u ovom trenutku, naravno sa 12, kako dobijamo nakon što Ujedinjena Kraljevina izađe, ali smo ostavili pravnu mogućnost, ako se slučajno dogodi, dakle mi ja moramo osigurati pravnu sigurnost i vlada i predsjednica i DIP i svi zajedno za naše građane, onda ima i opcija da to bude 11, pa će se onda 12. priključiti u momentu kada zastupnici iz Ujedinjene Kraljevine izađu, to je kad parlament se spusti s aktualnih 751 na 705. Europski pučani suspendirali su mađarsku stranku Fidesz, međutim nisu ju isključili. Je li to svojevrsno solomonsko rješenje? Smatram da je Fidesz jako pogriješio i napravio jedan apsolutno neprihvatljiv potez organiziravši kampanju koju vodi vlada u smislu javne kampanje i postera, gdje su na istom posteru bili predsjednik komisije, Juncker i Soros, gdje su oni de facto stavljeni u kontekst da imaju nekakve teorije zavjere oko migracije. Prvo, to je faktički netočno, drugo, to je apsolutno neprimjereno i vizavi institucija koja je mađarska članica, vizavi činjenice su i Orban i Juncker u istoj političkoj obitelji. I mi smo protiv toga bili vrlo jasno. Međutim, s obzirom na sve okolnosti da je Fidesz dio političke obitelji EPP-a, kompromis koji je postignut na političkoj skupštini u srijedu mislim da je jako dobar. Poslali smo snažnu poruku, to ne prihvaćamo i to za nas nije u redu. S obzirom na ono što se događalo proteklih tjedana, ima li Gabriela Žalac i dalje vaše povjerenje? Rekao sam već više puta, ona radi svoj posao, ministrica je u vladi. Podmeće li joj netko iz HDZ-a? O tome uopće neću špekulirati. Ne muči vas to? Ne. Nezadovoljan je bio i Milorad Pupovac, ne dolazi na koalicijske sastanke, jel razgovarate s njim? Bio je na sastanku kad smo govorili o Uljaniku, predstavnik SDSS-a, zastupnik Boris Milošević, normalno je sudjelovao u svim aktivnostima. U kontaktu sam sa gospodinom Pupovcem, dogovorili smo sastanak idući tjedan. Jel vas zabrinjavaju poruke vezano za demokratizaciju, vladavinu prava, slobodu medija koje je istaknuo kao problematične, poziciju Srba u krajnjoj liniji? Pa gledajte, ja mislim da sam ja osobno i ova vlada, a i Hrvatska demokratska zajednica koju ja predvodim, opredjeljena za jačanje zaštite prava svih manjina u Republici Hrvatskoj.
Ja smatram da se većina u ovakvoj Hrvatskoj, koja je u Europskoj uniji i u NATO-u, koja je ostvarila sve svoje strateške nacionalne zadaće, obranila se od Miloševićeve agresije, stvorila slobodnu zemlju sa slobodnim institucijama, slobodnim tržištem, slobodnim medijima, neovisnim pravosuđem, da moramo svi zajedno se truditi da sve to bude još bolje, ali da pritom možemo pružiti ruku manjinama. Ja mislim da je odlično da su manjine dio vladajuće većine. To je bila naša ambicija od samog početka i to bih ponovio svaki put da imam takvu priliku, jer mislim da je to ključna poruka koju većina samopouzdana, svjesna svog položaja, mora učiniti za manjinu i zaštititi ih i u pravnom smislu i u operativnom smislu provedbe niza programa koje smo pripremili za manjine. Od konkretne provedbe pa do financijskih sredstava i za toga stojim. Očekujete da ostaje u koaliciji? Pa ja mislim da smo mi do sada razvijeli jednu vrstu dijaloga i odnosa u kojem si možemo sve reći, raspraviti, vidjeti da li se dobro razumijemo, da li ima možda nekih elemenata za koje ja kao predsjednik vlade nisam svjestan, što je također moguće. Ako postoje takve situacije, o tome ćemo raspravljati i rješavati ih zajedničkim putem. Po svemu sudeći, ni ove godine neće biti zajedničke kolone u Jasenovcu. Jel imate problem s tim? Bilo bi mi drago da ta kolona bude jedinstvena, ali evo, za sada izgleda da to ovaj put isto neće biti slučaj. Nažalost. Gospodine Plenkoviću, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.